U pismu prijatelju grof Juraj V. Zrinski pisao je da mu se 3. svibnja 1620. rodio sin. Sudbina 7. Nikole u obitelji Zrinski bila je jasna, ili će postati junak ili ga neće biti. Ovaj je Nikola obiteljsko ime ovjenčao slavom u cijeloj Europi. Još u ranoj dječačkoj dobi poginuo mu je otac, majka se ubrzo preudala, a car Ferdinand odredio je skrbnike njemu i bratu Petru, sve najugledniji ljudi ostatka ostataka. Braća su dobila škole primjerene podrijetlu. Nikola je već u 30-godišnjem ratu, koji je došao kao golobrad i mladac, pokazao talent i umijeće. Bio je bičan maču te ratnoj taktici, toliko da je proglašen general bojnikom. Imanja braće bila su na nestalnoj granici s Osmanskim carstvom, a ona većinom na oprezu. Nikola je poučavao vojne znanosti. Kad je postao hrvatskim banom, nastojao je reformirati vojsku. Smatrao je da mora biti stalna i profesionalna, a i samu kraljevinu. Išao je za tim da se oporezuje i plemstvo i rastereti kmetove. U međuvremenu primjenjivao je najmodernije gospodarske doktrine na imanjima, znajući da sam mora održavati i utvrde i vojsku, za što mu treba novac. Iako je s bratom bio vrlo povezan, podijelili su imanja. Sjeverna, sa sjedištem u Čakovcu, pripala su Nikoli, Petru, južna. Preko luke Bakar održavali su unosnu trgovinu stokom, solju, proizvodima manufakture u Čabru. Sve što je Nikola radio bilo je promišljeno i razumno. Govorio je mnogo jezika, čak i turski. O njegovim interesima mnogo govori i impozantna knjižnica. Zapravo se počeo ponašati kao njegov davni predak Pavao Šubić, sve samostalnije. Gradio je diplomatske odnose s Venecijom, Dubrovnikom, Francuskom, Poljskom. O bogatstvu i sjaju njegova dvora pisali su strani putopisci s neskrivenim divljenjem. Prijatelji mu se divili i poštovali ga, a neprijatelji su ga se bojali. Kad je smjelom akcijom spalio znameniti Osječki most, divila mu se cijela Europa. Pljuštala su priznanja, tiskani su leci s njegovim likom. Englezi su pisali njegovu biografiju, njemačko sveučilište otkrivalo je ploču s Nikolinim imenom. Kralj Louis XIV. Osim izdašne vreće novca, dodijelio mu je i visoko francusko plemstvo, a španjolski kralj red viteza Zlatnog runa. Godina najveće slave bila mu je fatalna. Mladi je Habsburgovac Nikoli VII. Zrinskom ponudio kneževski naslov i navodno poslao vepra. Među najatraktivnijim dvorcima Hrvatskog Zagorja je Trakošćan. Izgledao je bitno drukčije kad ga je kralj Ferdinand u drugoj polovini 16. stoljeća na ime troškova za uzdržavanje banske vojske ustupio biskupu Juriju Draškoviću i njegovom bratu. Od rođenja, 5. veljače 1525. u Bilinama pokraj Knina, gdje su Draškovići imali imanje, Jure i Đuro Drašković susretao se s nesigurnošću i prevrtljivošću života. Zbog prodora Turaka obitelj se sklanja u sigurnije sjeverne krajeve. Otac mu je vrlo rano umro, pa brigu o njegovu školovanju preuzima ujak, velikovaradinski biskup Utješenović. Omogućio mu je školovanje u Krakovu, gdje je upoznao glavna duhovna kretanja, humanizam i protestantizam, te u Beču. U Padovi je studirao pravo, premda nije studirao teologiju, dobro je poznavao Bibliju. Kada je zaređen, ne zna se, ali bio je vrlo obrazovan i velikih intelektualnih sposobnosti, što dokazuju poslovi koji su mu povjeravali kraljevi i pape. Kralj Ferdinand imenovao ga je tajnikom, te je s njime sudjelovao na državnom saboru u Augsburgu. Opravdao je vladareva očekivanja, pa je Ferdinand na Draškovićev nagovor poslao izaslanstvo na Tridentski koncil. Upravo je Drašković bio kraljev opunomoćenik i istaknuo se izlaganjima. Zauzimao se za jedinstvo zapadne crkve i zajedničku borbu protiv Turaka, shvaćajući veličinu opasnosti. U nekoliko je navrata bio hrvatski ban, posvetivši u mnogome organizaciji obrane, a u njegovo vrijeme izbila je i velika seljačka buna. O Draškovićevoj ulozi u njezinu gušenju dokumenata je malo, ali i oni govore da je nastojao biti umjeren, pravedan i milosrdan, shvaćajući sav kmetski očaj. Kad je imenovan zagrebačkim biskupom, proveo je protoreformaciju velikim radom i argumentima. Iako je prvi put odbio imenovanje, postoji i kardinal. Hrvatski ban, teolog, biskup i državnik Juraj II. Drašković na dokumentima uz svoje ime potpisivao se kao Croatus, a zbog svog djelovanja proglašen je ocem domovine. Svečena svatovska povorka na putu do Moravske, gdje je čekala mlada, zaustavila se u slobodnom kraljevskom gradu Varaždinu.
prate mladoženju mladog i hrabrog, mači štit opasno ranjenog i inficiranog Hrvatskog kraljevstva, bana i kneza Franju Frankopana Slunjskog. Popularni i omiljeni velikaš o čijim se smionim podvizima protiv Turaka pričalo po monarhiji, ali i Turskoj, isprosio je ruku svoje po ženskoj liniji rođakinje Julije Kerečenji, kćeri Frankopanke i najbogatijeg čovjeka Ugarske i Hrvatske. Iako i sam ratnik i bivši sigetski kapetan, ocu Ladislavu bila je čast dati ruku takvom heroju. Pristali mladi ban, osim svojeg junaštva, mača i imena, mladoj i nije imao što za ponuditi. Obiteljska imanja koje baštinio bila su na granici i trpjela stalne turske upade i pljačke. Dogodilo se u jednom trenutku da su mu svi osim 20 kmetova pobijeni ili odvedeni u roblje. Franjo Frankopan Slunjski od malena je bio okružen ratom i oružjem, izrastajući u prekaljenog ratnika koji brani svoju djedovinu. Zahvaljujući njegovoj vojnoj taktici i hrabrosti, Turci nisu imali većeg uspjeha i dubljeg prodora. S velikim je odobravanjem izglasan u saboru kao ban uz Jurija Draškovića. Kao da se preostali dio kraljevstva osjećao sigurnije s njim na čelu. Ban, hrvatsko-slavonsko-dalmatinski, za predaha u Varaždinu dao je liječniku da mu odstrani čiri iza uha. Talijanski šarlatan ranu je zalio škorpionovim uljem. Idući dan, umjesto da nastave dalje, banu je glava otekla i on, veliki ratnik s Konča, 2. prosinca 1572. Umjesto na Megdanu, u bolovima i krevetu. Julija je navodno u tuzi za njim izabrala samostanski život. Kako je bio zadnji s frankopanske linije Slunjskih, njegova je imanja preuzeo kraljevski fisk umjesto drugih Frankopana. I dok su nasljednici iz Beča oglabali kosti, Turci su počeli komadati imanja Slunjskih. U bitki za Hrastovicu, strategijski važnu pokupsku utvrdu, mladi hrvatski ban Franjo I. Frankopan Slunjski rastirao je Turke po okolnim šumarcima, a zatim je pješke krenuo u potjeru. Na jednoj čistini dograbio se sa zloglasnim Muradbegom i zarobio ga poslije žestokog dvoboja sabljama. Tko zna što bi još taj junak učinio u obrani Hrvatske da ga 3. prosinca 1572. nije pokosila bolest koju bi danas svaki liječnik lako izliječio. Ta veliki ratnik umro je zbog neznatna, ali nestručna zahvata u Varaždinu na putu u Moravsku. Franjo Frankopan cijeli je život proveo u obrani Hrvatske i u ratovanju s Turcima. Većina mu je posjeda bila u neposrednom susjedstvu s bosanskim Sandžakom, izložena stalnoj turskoj opasnosti, pa je i sav prihod trošio na utvrđivanje svojih gradova i straža. Zbog brojnih zasluga 1567. kralj Maksimilijan imenovao ga je zajedno sa zagrebačkim biskupom Jurijem Draškovićem za hrvatskog bana. Umjesto da se samo brani, Franjo Frankopan je često provaljivao u Bosnu, a nekoliko puta neuspješno je molio kralja da mu dopusti dvoboj s bosanskim upraviteljem Hamzabegom. S banom Draškovićem u nekoliko je navrata spriječio turske prodore u Hrvatsku. Samo zahvaljujući njegovoj hrabrosti i vojničkoj vještini, Turci za njegova života nisu uspjeli ostvariti veći uspjeh. Franjo Frankopan pripada plejadi hrvatskih junaka, onih hrvatskih banova koji su čitav svoj život, ali i metak podredili obrani domovine. Poslije pada Srbije i Bosne pod osmanlijsku vlast, kršćanski je zapad smatrao da će i Hrvatska tada u zajednici s Ugarskom brzo postati turskim pašalukom. Slom na Krbavskom polju 1493. kada je izginuo cvijet hrvatskog plemstva, još je više učvrstio takvo mišljenje. No dogodilo se suprotno. U krvavom 16. stoljeću, koje se naziva junačkim dobom hrvatskog naroda, Hrvatska se ogorčeno branila, gubila mnoge gradove i teritorije, ali nije ni trenutka posustajala u teškom ratu za opstanak. U tim dramatičnim godinama dobila je i častan naziv predziđe kršćanstva, jer je vlastitim snagama bez pomoći sa strane branila ne samo sebe, nego i zapadne europske države. Tu pohvalu Hrvatskoj prvi je 12. prosinca 1519. izgovorio papa Lav X. na zboru kardinala u Rimu. Odgovarajući izaslaniku bana Petra Berislavića, skradinskom biskupu Tomi Nigeru, sveti otac utješio ga je i rekao kako neće dopustiti da propadne Hrvatska, najjači štit i bedem kršćanstva, latinskim jezikom rečeno ante murale christianitatis. Papa Lav X. Osobito je cijenio junačkog bana biskupa Berislavića. Već prije je pozvao kršćanske vladare na križarsku vojnu protiv Turaka i svojom bulom proglasio opće primirje u zavađenoj Europi, koja nije suviše marila za opasnost s istoka.
Biskup Niger posjetio je i njemačkog cara Karla V, koji mu je dao nešto novca i preporučio Berislavića za kardinala, jer već uporno 7 godina brani Isusovu vjeru. Molimo što više možemo, pisao je Karlo Berislaviću, da i nadalje braniš stvar kršćansku i da uzdajući se u Boga nikada ne dvojiš. Careva poruka nikad nije stigla junačkom biskupu ratniku. Berislavić je već 1520. poginuo u borbi s Turcima. Sljedećih desetljeća ostalo je po starom. Više je bilo lijepih riječi nego prijeko potrebne pomoći u vojnicima, oružju i novcu. Turci su svojim ratnim pohodima sveli Hrvatsko kraljevstvo na ostatke ostataka, kako se nazivalo malo slobodno područje od samo 16.000 četvornih kilometara. U 16. stoljeću više od 1 milijun Hrvata odvedeno je u ropstvo, a velikih se broj iselio na zapad. No Hrvatska se ipak održala i vlastitom sabljom zaslužila častan naziv predziđe kršćanstva. Hrvatski ban Toma Baka Čerdedi jedan je od onih naših slavnih, pomalo zaboravljenih ratnika koji su sabljom branili domovinu u doba najteže osmanlijske invazije, ne štedeći život ni svoj imetak. Taj velikan hrvatske prošlosti umro je 17. siječnja 1624. u gradu Krapini, odakle je najprije prenesen u Samobor, a zatim pokopan u Zagrebačkoj prvostolnici. Mnoštvo svijeta ispratilo je Bakač Bana na vječni počinak. Kad su mu tijelo spustili u grob, 300 kopljanika, odjevenih u crno ruho, polomilo je svoja koplja u znak narodne žalosti. Tomo Bakač Erdedi 2 puta obnašao bansku čast i istakao se u mnogim bojevima protiv turske sile. Hrabar i odvažan na bojnom polju, bio je i nepopustljiv branitelj hrvatskih državnih prava. Suvremenici tvrde da je više volio poginuti nego se pokoravati tuđinskim zahtjevima. Europsku je slavu stekao u velikoj bitki kod Siska 1593. presudnoj za opstanak Hrvatske. Ban Erdedi je tada s hrvatskim konjaništvom poduprt arkebuzirima kneza Auersperga probio lijevo krilo mnogo jače osmanlijske vojske. Turci su uzmaknuli pa su se u bijegu jedni utopili u nabujaloj kupi, a drugi pali pod mačevima pobjednika. Od 18.000 Turaka spasilo se tek 2.000. Poginuo je i njihov vođa okrutni Hasan Paša s mnogim sultanovim rođacima i dostojanstvenicima. Poslije velike pobjede kojom je skršena udarna turska moć, Erdedija je slavila cijela tadašnja Europa. Papa Klement VIII svom je ljubljenom sinu uputio pismo zahvalnosti i obećao da će uvijek, drage volje, učiniti sve da promakne njegovo dostojanstvo i junaštvo. Španjolski kralj Filip II imenovao ga je vitezom reda Svetoga Spasitelja, a mnoga su mu odličije dodijelili i drugi vladari. Toma Erdedi je bio u stalnom sukobu s dvorom radi obrane hrvatskih pravica. No i kad nije banovao, kao običan je plemić, sudjelovao u obrani domovine. U Zagrebačkoj katedrali i danas stoji u kamenu isklesani lik tog junačkog bana. Na vrhu su spomenika kaciga, bansko žezlo i grb Hrvatskog kraljevstva. Iznad glave je Erdedijevo geslo, In Deo Vici, u Bogu sam pobjedio. Jedan od najopjevanijih junaka kuće Zrinski, vojskovođa Ban, pjesnik i veliki tragičar, ne samo svoje obitelji nego i Hrvatskog kraljevstva, Petar Zrinski, rođen je na obiteljskom imanju u Vrbovcu 6. lipnja 1621. Kad mu je bilo 5 godina, njegov otac poginuo je na vojnom polju, a majka se ubrzo preudala. Petar se snažno i trajno povezao s godinu dana starijim bratom Nikolom. Zajedno su prošli i škole dostojne njihova podrijetla, susret s papom, vatrena krštenja kad su preuzeli imanja. Od svih obuka, Petar je najviše sklonosti pokazivao prema ratničkim vještinama. Kanonik Ratkaj opisao ga je ovim riječima: još mladić, ali muževna srca, herkulske snage i vještu umijeću kojim se obično služe artiljerijski zapovjednici. Prvi put proglašen je veleizdajnikom jedva napunivši 20. zbog sukoba s njemačkim časnicima oko Mlina. No kruna je trebala braću u 30-godišnjem ratu, pa je to zaboravljeno. Petar je u tom ratu junačkim i neustrašivim pothvatima Europom pronio glas o sebi. Samog cara spasio je od švedskog zarobljavanja. Sudjelovao je u Kandijskom ratu na strani Mlečana. S Turcima, stalnim mušterijama, ogledao se na bojnom polju gotovo neprekidno. Imanja braće bila su na samom razgraničenju s Osmanlijama. Posebno je impresivna bila njegova bitka s mnogostruko nadmoćnim neprijateljem kod Otočca. Petar se pokazao i kao dobar gospodarstvenik i s bratom uveliko je unaprijedio svoje imanja koja su učinila gotovo cijelu tadašnju Hrvatsku.
Mladog cara Leopolda I. osobno je u kapetanskoj odori na svom brodu prevezao do Trsta. Za mirnih dana pisao je pjesme, bavio se prosvjetiteljskim radom i s bratom i suprugom razmišljao o ujedinjenju hrvatskih narječja. Braća su s vlastima u Beču uglavnom imala nategnute odnose. Sam ih je Petar komentirao: "Ne znam, drži li me dvor za dijete ili za ludu?" Drugi je put rezimirao kako mu dvor uvijek daje dužnosti s puno troška, a pritom izdašna mjesta daje nespretnim i nevrijednim ljudima. Četvrti Petar u obitelji Zrinski bio je odvažan, zapanjujuće hrabar, pravedan, ali i žestok i nagle čudi. Nije imao strpljenja za diplomaciju kao njegov brat i to ga je došlo glave. Jer tko bi inače pred carskim vratima grmio podignute desnice: "Još ćete me se bojati." Kad je drugi put proglašen veleizdajnikom, bilo je to fatalno za njega, njegovu obitelj i Hrvatsku. Velikotaborski barun Juraj Ratkaj, zagrebački kanonik i hrvatski povjesničar, umro je 1. rujna 1666. kao župnik na Novoj Vesi u Zagrebu. Juraj, sin Petra Ratkaja i Barbare Erdedi, rodio se 1612. u Velikom Taboru kraj Desinića. Studirao je u Isusovačkom kolegiju u Gracu, a poslije teologiju na Hrvatskom kolegiju u Beču. Prijateljevao je i ratovao s banom Ivanom Draškovićem i mnogim drugim odličnicima svoga doba, poput grofa Petra Zrinskog i kneza Jurija Frankopana. Upravo na njihov zahtjev Ratka je postao vojni dušebrižnik hrvatskog konjaništva u borbi protiv Šveđana u 30-godišnjem ratu. Prisustvovao je ulasku Polzen, a u bitkama pod Erfurtom više je sabljom nego krunicom pridonio staroj slavi lira, kako sam navodi u memoarima. Međutim, imao je vremena i za prilično slobodan život u svome prekrasnom dvorcu, Velikom Taboru, što su mu mnogi zamjerali. Kao čovjek vrlo prijeke naravi, često je imao posla sa sudom. Nekoliko je puta kažnjen zbog navodnih ljubavnih afera, što ga je stajalo kanoničke časti i dohotka. Unatoč tomu, zahvaljujući milosti biskupa Petrića, određen je za župnika Svetog Ivana u Zagrebu, gdje je u miru proveo posljednje dane. U povijesnoj znanosti Juraj Ratkaj ostaje zabilježen kao autor prve sustavne povijesti Hrvata Spomena kraljeve i banove, koji je objavio 1652. u Beču. Njome je, u vrijeme kad se Hrvatska zbog turskih osvajanja prostirala na samo 16.800 četvornih kilometara, želio oživjeti sjećanje na burnu ratničku prošlost i brojne hrvatske junake, kako bi potaknuo plemstvo na još žešći otpor osmanlinskoj najezdi. Nakon pada Bosanskog kraljevstva, radi obrane Hrvatske i Ugarske, kralj Matija Korvin osnovao je Jajačku banovinu sa središtem u Jajcu. No bez novca i pomoći ona je teško odoljevala Turcima, koji su uskoro zauzeli sav kraj oko Una. Jedino je samo utvrda Jajce s najbližom okolicom ostala slobodna, kao otok u Turskome moru. Kako bi je sačuvali, Hrvati su do Jajca svaki put morali doprijeti silom i tako donijeti potrebnu hranu i oružje za daljnju obranu. Godine 1525. Jajce se ponovno našlo u teškom položaju. Glasnik iz opkoljenog grada na Ugarski je dvor donio tmurne vijesti, no nitko nije htio okušati sablju protiv Osmanlija. Ipak, kada iznio potresnu priču o zdvojnoj majci koja je u Vrbas bacila dijete samo da ne umre u strašnim mukama, iskusni hrvatski ratnik Krsto Frankopan predložio je kralju da će osobno povesti čete u pomoć Jajcu. Uslijedio je jedan od najsmionijih ratnih pohoda u hrvatskoj povijesti. Samo 4 dana nakon što je prešao Savu, Frankopan se sa 6000 ratnika dolinom Vrbasa 11. lipnja 1525. probio do iznemogle Jajačke oaze. Nakon što je opskrbio grad hranom i streljivom, izazivački se utaborio pred zidinama na očigled nadmoćnije turske sile. No Turci nisu prihvatili bitku, ali su njegov povratak stalno ometali manjim napadima. Junački proboj do Jajca donio je Frankopanu častan naziv branitelja Dalmacije, Hrvatske i Slavonije, ali i zavist ugarskih velikaša. Zbog toga je zakasnio u bitku na Mohačkom polju, a u građanskom ratu što je uslijedio opredijelio se za Ivana Zapolju. Poginuo je 1527. u opsadi Varaždina. Godinu dana poslije i Jajce je palo pred naletom turskih osvajača. Sredinom 17. stoljeća stanje ni rata ni mira između carske Austrije i Osmanskog carstva jedva da je bilo dalje održivo, pogotovo kad je hrvatski ban Nikola Zrinski, nasuprot Kanjiže, podignuo utvrdu Novi Zrin.
Rat je izbio 1663. a Turci su osvojili Ujvar, dok je pokušaj napada na Novi Zrin odbijen. Iako su se Turci na jesen povukli u zimovnike, Nikola Zrinski i carski generali bili su i dalje zabrinuti jer su dobro znali da će idućega proljeća još žešće napasti. Razmišljajući što da učini, Nikola Zrinski se odlučio, posve suprotno dotad ustaljenim pravilima vođenja rata, na iznenadan i dubok prodor usred zime u neprijateljsku pozadinu sve do Osijeka. Želio je uništiti glasoviti Sulejmanov most i usporiti protunapad Turaka. S oko 3000 iskusnih konjanika, Zrinski je 21. siječnja 1664. krenuo u zimsku vojnu i u iznenadnom prodoru zauzeo Baboču, a utvrde koje je bez topova nije mogao osvojiti, opkolio je. Dok je glavnina vojske držala Siget i Pečuh pod opsadom i uništavala turska naselja, Zrinski je krenuo s najboljim odredima prema Šiklošu. Opustošivši njegovu okolicu, napao je tursku palanku Dardu, koja je branila prilaz Sulejmanovu mostu. Iznenađeni Turci panično su bježali preko mosta u Osijek. U silovitom gonjenju hrvatski su u odredi stigli do samoga Osijeka i zapalili njegovo predgrađe. Pri povlačenju spalili su i sam Sulejmanov most, a Darda je razorena. Vijest o pothvatu Nikole Zrinskog munjevito se proširila Europom. U znak priznanja za taj neviđeni vojni pothvat, španjolski kralj Filip IV. Odlikovao je hrvatskog bana redom viteza Zlatnog runa, a francuski kralj imenovao ga je Perom i darovao mu 10.000 talira. Ipak, odvažno djelo Zrinskog nije onemogućilo Turke da sljedeće godine zauzmu Novi Zrin. Tomu je pridonjela i zavist carevih generala koji mu nisu priskočili u pomoć. Ban Nikola Zrinski u naponu je životne snage uskoro stradao u lovu na vetra. Nakon 24 dana opsade, 28. kolovoza 1532. završena je bitka za Korsek, grad nevelike strateške važnosti na mađarsko-austrijskoj granici. U kontekstu građanskog rata u Ugarsko-Hrvatskom kraljestvu, sultan Sulejman odlučio je pokrenuti vojni pohod na Beč, kako bi pomogao štićeniku i pretendentu na ugarsku krunu Ivanu Zapolji. I dok se oko Beča okupljala Ferdinandova vojska, koja je u pomoć pristizala i vojska njegova brata, cara Karla V., golema osmanlijska vojna sila od oko 150.000 ljudi nezaustavljivo je stupala širim dravskim prostorom, sve dok nije pristigla pod Korsek. Korsek je u zakupu držao jedan od najistaknutijih hrvatskih plemića Nikola Jurišić. Podrijetlom Senjanin, Jurišić je u službi austrijskog nadvojvode Ferdinanda ostvario karijeru vojskovođe diplomata i dvorskog savjetnika. Suočen s nadmoćnim neprijateljem, Jurišić je okupio vojsku od najviše 1000 ljudi, sastavljeno od lokalnog njemačkog, mađarskog i hrvatskog stanovništva, te njemačke i španjolske posade. Osmalinskom vojskom zapovjedao je velik vezir Ibrahim, a sultan se priključio naknadno. Nakon nekoliko dana topničke pripreme počeli su juriši na grad. U najkritičnijem jurišu osmalinski su vojnici čak prodrli u grad, ali su brzo zaustavljeni. Kada su branitelji bili na rubu snaga, on sam ranjen, Jurišić je nakon tri odbijena poziva na predaju prihvatio poziv velikog vezira za razgovor. Tada je postignut sporazum o nominalnoj predaji koja je podrazumijevala postavljanje osmanlijskih zastava na zidine. Kao nagradu za herojsko djelo, Nikola Jurišić je, uz stoljetnu slavu, dobio u posjed vlastelinstvo Korseg i naslov baruna. Jedan od najvažnijih zapovjednika u višestoljetnoj povijesti vojne krajine, hrvatski vojskovođa Ivan Lenković, preminuo je 22. lipnja 1569. u Otočcu kod Novog Mesta. Rođen u krajinskoj plemičkoj obitelji hrvatskog podrijetla, koja se krajem 15. ili u prvim godinama 16. stoljeća povukla iz Like, Lenković od mladosti sudjeluje u sukobima s Osmanlijama. U vojnoj službi spominje se već 1522. a posebno se ističe pri prvoj osmanskoj opsadi Beča. Ubrzo postaje zamjenik kapitana u Bihaću, pa u dva navrata senski kapetan, zapovjednik nad Uskocima, zamjenik vrhovnog zapovjednika u Hrvatskoj krajini, te napokon 1556. i vrhovni zapovjednik Hrvatske i Slavonske krajine. Na toj visokoj funkciji ostao je do umirovljenja 1567. Posvetio je život ratovanju protiv tada dominantnih Osmanlija. Kao predani i neumoran zapovjednik, vodio je mnoge bitke od kojih se ističe sjajna pobjeda nad Ferat pašom Desisalić Vukovićem kod Svete Helene. Gradio i popravljao utvrde, sastavljao izvješća i prijedloge za obranu, organizirao obavještajni, stražarski i opskrbni sustav, te naseljavao uskoke.
Kao vrhovni zapovjednik Hrvatske i Slavonske krajine nastavio je ekstenzivne organizacijske promjene koje je počeo njegov prethodnik, Ivan Ungnat, nastavljajući proces ustrojavanja kompaktnijeg i funkcionalnijeg krajiškog sustava. O Lenkovićevoj poduzetnosti danas najdojmljivije svjedoči impresivna utvrda Neha i Ponacenja, spomenik ne samo jednom vremenu, već i jednoj osobi, bez čijeg bi doprinosa obrana hrvatskog prostora u dramatičnom 16. stoljeću možda drugačije izgledala. Ivan Lenković pokopan je u Franjevačkoj crkvi Svetog Leonarda u Novom Mestu. Tak da že padoše krepci vitezi i boritelji slavni, i tak da načeše cviliti rodilje i vdovi mnoge. Tim je riječima glagoljaški pop Martinac opisao teške posljedice krvave krbavske bitke u kojoj je 9. rujna 1493. u boju s Turcima poginulo oko 10.000 hrvatskih ratnika. Među njima, ustvrdio je kroničar, i cvijet hrvatskog plemstva. Bio je to vjerojatno najveći gubitak ljudskih života u jednom jedinom danu u dugoj hrvatskoj povijesti. U dramatičnim godinama poslije pada Bosne i Hercegovine, osmanlijska je sila opasno ugrožavala Hrvatsku, posebno njezine južne dijelove. Veliki turski odredi palili su i pljačkali na sve strane, odvodeći desetke tisuća ljudi u roblje. U jednom takvom pohodu, bosanski Jakup Paša s velikom je vojskom stigao sve do Drave, a zatim se s golemim plijenom i mnoštvom zarobljenika uputio mimo Zagreba, duž Mrežnice i Korane do frankopanskog grada Modruša. Turci su potpuno uništili to cvatuće mjesto, tada sjedište krbavske biskupije. Nedaleko Udbine, na Krbavskome polju, turskim se pljačkašima suprotstavio ban Emerik Derenčin s najuglednijim velikašima i vojskom od oko 15.000 ljudi. No od tog broja, ratovanju vještih, bilo je samo 3.000 konjanika i 2.000 pješaka. Ostatak su sačinjavali slabo naoružani seljaci. Hrvate su više resili junaštvo nego stvarna snaga i ratno iskustvo. Pritom je i Derenčin kobno pogriješio, izabrao je uobičajeni viteški boj na otvorenome polju, umjesto da, kako je predlagao knez Ivan Frankopan, iskoristi brojnost pješaka za napad na brdovitom zemljištu. U žestokoj bitki hrvatska je vojska pretrpjela strahovit poraz. Jakup Paša vješto je svoje jače konjaništvo prema potrebi ubacivao u borbu iz šumskih zasjeda. Stari zapisi spominju 10 pa i 13 tisuća mrtvih hrvatskih ratnika, što poginulih, što pogubljenih poslije bitke. Ban Derenčin s mnogim je velikašima zarobljen i odveden u Carigrad. No, unatoč tim gubicima, Hrvatska nije pokleknula. U ljutim se bojevima sama, bez veće pomoći sa strane, ustrajno i žilavo borila za opstanak. Upravo poslije krbavske bitke ojačala je svijest o hrvatskoj državi, o čemu svjedoči pojava prvog hrvatskog grba i zastave. I odluka plemstva da 1527. neovisno od Ugarske izabere Habsburge za vladare, dokaz je pune odgovornosti za budućnost Hrvatskog kraljevstva. Stogodišnji rat s nadmoćnim Osmanlijama sveo je Hrvatsku do duše na ostatke ostataka, ali joj je donio i časni naziv predziđe kršćanstva diljem Europe. Ja, Nikola, knez Zrinski, obećavam najprije Bogu Velikomu, zatim njegovu veličanstvu, našemu sjajnomu vladaru i našoj ubogoj domovini i vama, vitezovima, da vas nikada neću ostaviti, nego ću s vama živjeti i umrijeti, dobro i zlo podnijeti. Tako mi Bog pomogao. Rekao je uoči svojeg posljednjeg juriša znameniti hrvatski junak Nikola Zrinski, zapovjednik obrane Ugarske utvrde Sigeta. Nikola Zrinski bio je hrvatski ban, a kad je odlučio napustiti tu čast, kralj ga je postavio za zapovjednika Sigetske kapetanije. Nakon osvajanja Slavonije, turski sultan odlučio je krenuti na Beč kako bi konačno slomio otpor Habsburške monarhije, ali mu se na putu ispriječila utvrda Siget. Turci su Siget pošto poto trebali zauzeti, pa su 7. kolovoza 1566. započeli njegovu opsadu. Zrinski je s malom posadom mjesec dana uspješno zadržavao znatno brojniju vojsku sultana Sulejmana I, koju neki procjenjuju i na 100.000 ljudi. Sulejman, kojega su Europljani zbog velikih osvajanja nazivali veličanstvenim, a Turci zakonodavcem, doveo je Osmanlijsko carstvo na vrhunac moći. No prije pada Sigeta, sultan je iznenada umro. Kako ne bi utjecao na ishod bitke, veliki vezir Mehmed Sokolović vješto je prikrivao sultanovu smrt i nastavljao napade. Kad su vanjski bedemi Sigeta počeli popuštati, a požar zahvatio unutrašnjost utvrde, branitelji su se odlučili na junački juriš iz tvrđave, pri kojemu su mnogi poginuli. Iako su Turci zauzeli Siget, zbog velikih gubitaka i smrti sultana, Sokolović je odustao od pohoda na Beč.
Kršćanska Europa upoznala se s bitkom kod Sigeta putem izvješća o opsadi kojega je sastavio Franjo Črnko, dijak i komornik Nikole Šubića. Črnko je poslije pada Sigeta završio u turskom zarobljeništvu iz kojega ga je otkupio Nikolin sin Juraj Zrinski. Njegovo je izvješće sačuvano u glagoljskom prijepisu i polazište svih kasnih tekstova o slavnoj bitki. U hrvatskoj povijesti i narodnoj tradiciji Nikola Šubić Zrinski ostao je zapamćen kao jedan od najvećih junaka koji su žrtvovali svoj život za opstanak domovine. Nakon 7 dana opsade 19. lipnja 1592. Osmanska vojska pod zapovjedništvom Hasan Paše Predojevića zauzela je jedan od najvažnijih gradova hrvatskog srednjovjekovlja, slobodni kraljevski grad Bihać. Već od prvih ozbiljnijih osmanskih napada, Bihać postaje izrazito važno obrambeno središte, da bi nakon dolaska dinastije Habsburg na ugarsko-hrvatsko prijestolje, Bihačka kapetanija uz Stariju Senjsku bila osnova obrambenog sustava u Hrvatskoj krajini, a nakon propasti Jajačke banovine i glavno uporište u borbama protiv Osmanlija. Iako je Bihać desetljećima odoljevao osmanskim napadima, nakon velikih gubitaka na unskom prostoru 1570-ih, grad se našao gotovo u obruču, ovisan o povremenom dopremanju oružja, streljiva i namirnica. No unatoč potpunom obruču u kojem su se našle, posade Bihaća odbile su desetak osmanskih napada i opsada. Posljednju opsadu, 5000 osmanskih vojnika, počelo je topničkim napadima s tri strane, da bi nakon višednevne vatrene pripreme počeli postavljati ljestve za juriš na gradske zidine. Iako je grad branila za onodobne prilike velika posada od nekoliko stotina ljudi, kako pomoć nije pristizala, već očito demoralizirano lokalno stanovništvo, poslalo je predstavnike bihačkom kapetanu Jozefu von Lambergu s molbom za predaju grada, na što je on i pristao. Padom Bihaća izgubljeno je jedno od najvažnijih mjesta hrvatskog srednjovjekovlja i otvoren put prema novoj etapi povijesti Bihaća, u kojoj je grad postao središte osmanskog pograničja i bihačkog Sandžaka. Hrabri hrvatski borac protiv Turaka Franjevac Luka Ibrišimović umro je 11. ožujka 1698. u rodnoj Požegi u 78. godini. Ibrišimović se obrazovao na poznatim franjevačkim učilištima pa je brzo postao gvardijanom samostana u Budimu i župnikom u Pešti. Kada se vratio u domovinu, imenovan je župnikom u tadašnjoj Turskoj Požegi te generalnim vikarom Zagrebačke biskupije na okupiranom dijelu Slavonije. Njegova zavjetna misao na kojoj je neumorno radio bila je oslobođenje Slavonije od Turaka i njezino sjedinjenje s Banskom Hrvatskom. Ibrišimović je zbog toga pisao na sve strane u turskom naselju te putovao po cijeloj Hrvatskoj, pronoseći glas o stradanjima naroda pod osmanlijskim jarmom. Odlazio čak u Beč do Habsburgskog cara i papinskog nuncija. Turska ga je vlast nekoliko puta zatvarala zbog buntovništva, pa je čak osuđen i na smrt. Spašen je zahvaljujući velikoj otkupnini. Kada su 1683. za vrijeme opsade Beča saksonski pješaci i poljsko konjaništvo pod vodstvom Jana Sobieskog porazili vojsku Kara Mustafe, ohrabrena Europa počela se buditi. Na poticaj pape, Habsburška monarhija, Mletačka republika i Poljska sklopile su protuturski savez, Svetu ligu, kako bi zauvijek otklonili osmanlijsku opasnost iz Europe. Dok je carska vojska oslobađala Ugarsku, hrvatske čete pod zapovjedništvom Nikole Erdodija ratovale su u Hrvatskoj. Hrabri Luka Ibrišimović stao je na čelo vojske u velikom narodnom ustanku u Slavoniji na brdu Sokolovcu pokraj Požege 1689. pomogao sjajnoj pobjedi nad Turcima. O njegovim pothvatima pjevale su se narodne pjesme, što je pridonjelo da ime tog neustrašivog Franjevca, nazvanog i Sokol, živi u narodu već 300 godina. Kapetan Senjski knez Kliški Petar Kružić jedan je od najvećih hrvatskih junaka u protuturskim ratovima. Vojnu službu počeo oko 1513. a 1520. ban Petar Berislavić postavio ga je za kapetana grada Klisa, snažne utvrde na prijevoju između Mosora i Kozjaka. Iste godine Turci su opsjeli Klis, ali ih je Kružić uspješno odbio. Opsade su se ponavljale iz godine u godinu, ali je hrabri Kružić uz pomoć neustrašivih senjskih uskoka uspješno odoljevao svim navalama. No Klis nije imao predaha. Poslije bitke na Mohačkom polju, gdje je Sulejman Veličanstveni razbio ugarsku vojsku i pada Obrovca, počeli su teški dani za opkoljeni grad.
Kružić se odrekao dužnosti kapetana Senja i potpuno posvetio obrani Klisa, posljednjeg hrvatskog štita u obrani Dalmacije. Turske su navale bile sve učestalije, pa je u pomoć Klisu pristiglo 3000 njemačkih vojnika i 700 Talijana koje je poslao papa Pavao III. U trenutku kad se već nazirala pobjeda, prepad nove turske vojske uspaničio je papinske i austrijske vojnike, koji su prestrašeni nagrnuli prema obali. Kružić je s 200-tinjak uskoka pružao žestok otpor deseterostruko brojnijem neprijatelju. U posljednji trenutak zadnji su se branitelji ukrcali na brod, koji je pretrpan ljudima i opremom zapeo za pješčano dno. Na blagdan Svetog Grgura 12. ožujka 1537. neustrašivom ratniku Petru Kružiću, koji je punih 15 godina uspješno branio Klis, turski su konjanici odrubili glavu i zadržali je kao ratni trofej. Ugledavši odrubljenu glavu svog vođa bez nade u spas, Klišani su pristali na pogodbu i povukli se u Senj, pa je tvrdi grad sve do 1648. ostao u turskim rukama. Ipak Kružićeva sestra Katarina otkupila je bratovu glavu za 1000 dukata i dala je zakopati u crkvi Gospe Trsatske u kapeli Svetog Petra. Tim nemilim događajem kršćanska Europa izgubila jednog od svojih najvećih branitelja, proslavljenoga hrvatskog junaka Petra Kružića. U dva odvojena dvorišta, dva stratišta prekrivena crnim suknom za dvije glave. I nijedna nije pala od prvog udarca mača. U Bečkom Novigradu na jutro 30. travnja 1671. nije se dogodila samo dekapitacija dvojice ljudi, njihovih obitelji, nego i cijelog Hrvatskog kraljevstva s dalekosežnim gospodarskim, društvenim i političkim posljedicama. Sramotni vašvarski mir koji je Beč potpisao s vjekovnim neprijateljima Osmanlijama bio je povod za urotu koja se u Hrvatskoj zove Zrinsko-Frankopanskom. Mađari je zovu po Palatinu Veseleniju, a Austrijanci urotom magnata. Što se hrvatskih velikaša tiče, sve njihove zasluge, junaštva, obrane nisu vrijedile ništa. Uvrijedili su veličanstvo komplotirajući s neprijateljem. Zapovjed je glasila: uhvatiti Zrinskog živog ili mrtvog. Turci su tu zaista odigrali maestralno, ne bi li se riješili Zrinske pošasti. Petar nije pozorno slušao brata kad je rekao da se može osloniti samo na sebe. I još bitnije, vjeruj Nimcu da znaš kako suncu zimsku. Petar je još bio u Međimurju kad je kralj proglasio da mu se oduzima banska čast, a imovina konfiscira. Leopold je Zrinskom i Frankopanu obećao pomilovanje, ako se opravdaju, ali to je bila laž. Još su u Beču vjerovali lopkovice ovoj slatkoriječivosti, sve dok nisu sprovedeni u utvrdu Bečki Novigrad i zatvoreni. Suđenje je bilo farsa. Ishod je bio poznat i prije početka. Dan prije smaknuća dopustili su Petru Zrinskom da se vidi s Franom Krstom Frankopanom. Bio im je to prvi i posljednji susret od uhićenja. Uz prisutnost straže morali su govoriti na njemačkom. Zatvorila su se gradska vrata, jaka straža okružila je dvorište. Došli su suci, svjetina i krvnik. Navodno, pijan. Zapovjeđeno je da se bilo kakav politički govor zagluši bumnjevima, ali jedino što je Zrinski, osim molitve, rekao, bilo je ispovjedniku kad je pogledao svjetinu. Ovi se sirotani boje više od mene. Kad je sve bilo gotovo, dva sanduka prekrivena crnim suknom odnijeli su do crkve gdje su ih pokopali. Car, koji je taj dan prigodno zbog sigurnosti izbivao iz palače, oprostio im je odsjecanje desnice. Hrvati su isprva šutjeli, a onda Zrinskog i Frankopana sve glasnije proglašavali svojim mučenicima. Poistovjećujući sudbinu domovine s onom mučenika, jer navik on živi, ki zgine pošteno. Tragičan je paradoks da je u našoj povijesti ostao nepoznat isti takav primjer hrvatskog junaštva, kada je 13. siječnja 1578. do posljednjega čovjeka izginula posada Gvozdansko, koju je opsjela turska vojska bosanskog sandžaka Ferhat Bega. Tvrđava Gvozdansko bila je važan dio hrvatskog obrambenog sustava nazvanog predziđem kršćanstva, ante murale Christianitatis. Turci su je u nekoliko navrata pokušali osvojiti, ali svaki put se njezina posada hrabro branila, dok je u pomoć ne bi došla banska vojska. No opsada, koja je počela u jesen 1577. protegla se u zimu 1578. Nakon što je blokirao Gvozdansko, Ferhat Beg je postupno osvojio okolna uporišta, Kladušu, Pečigrad, Podzvist, Ostrožac, Zrin i Drežnik.
Tek tada se okrenuo prema Gvozdanskom, u kojem je topničkom vatrom prorijeđena posada od 300 branitelja, bez hrane i ogrijeva, i nakon 3 mjeseca opsade i dalje odbijala predaju. S 10.000 Turaka Ferhat Beg je 3 dana neuspješno jurišao na Gvozdansko. Kada su Turci 4. dana krenuli u juriš, bez otpora su provalili utvrdu i ugledali strašan prizor. Svi branitelji ležali su smrznuti i mrtvi, a u gradu nije bilo ni hrane ni streljiva. Prizorom je bio potresen i sam Ferhat Beg, pa je zapovjedio da hrabre branitelje Gvozdanskog pokopa katolički svećenik. Krajino, oj krvava haljino. To se stoljećima pjevalo u hrvatskom graničnom području prema Turskom carstvu, gdje se ratovalo i ginulo u danonoćnim borbama. Cijeli taj pojas bio je tijekom stoljeća pretvoren u posebnu tvorbu pod nazivom Vojna krajina ili granica na njemačkom jeziku Grenze. Krajina je bila izravno podvrgnuta austrijskoj vojnoj vlasti, praktički kao eksteritorijalna jedinica unutar hrvatske državne cjeline. Tek 1. kolovoza 1881. 2 tjedna nakon što je car Franjo Josip svojim manifestom vratio matici zemlji, hrvatski ban Ladislav Pejačević preuzeo je njezinu upravu. Puno upravno sjedinjenje provedeno je tijekom sljedećih 5 godina. Počeci vojne krajine kao obrambenoga pojasa protiv Turaka sežu još u doba kralja Matijaša Korvina, da bi za Habsburške vladavine uvijek nevina granica prešla pod austrijsku vojnu upravu. Od 1578. Hrvatska i Slavonska krajina našle su se pod neposrednom upravom nadvojvode Karla, čime se izgrađuje trajna vojna institucija podvrgnuta ratnom vijeću u Gracu. Zbog velikih troškova, hrvatsko plemstvo s vremenom sve veći broj gradova prepuštalo kraljevskoj obrani, a tijekom 16. i 17. stoljeća u opustošene krajeve počinje naseljavanje prebjega iz Turske. Oni su vlaškim pravima iz 1630. izuzeti od kmetskih obveza u zamjenu za stalnu vojnu službu. Tako je na tome području došlo do miješanja hrvatskog i pravoslavnog stanovništva. Iako je krajina bila izravno pod Bečom, hrvatski sabor i banovi nikad nisu odustali od zahtjeva da se to povojačeno područje vrati pod njihovu vlast. Na krajiškom teritoriju stalno je vladalo ratno stanje, pa i onda kad je prestala neposredna turska opasnost. Beč je iz krajine mobilizirao 10.000 vojnika za svoje europske ratne obračune. S obzirom na to da je vojna uprava sredinom 19. stoljeća postala anakronizam, Beč više nije mogao osporavati njezino sjedinjenje s Hrvatskom. Godine 1878. Austro-Ugarska je okupirala Bosnu i Hercegovinu, pa je 3 godine poslije došlo do toliko očekivanog sjedinjenja s Banskom Hrvatskom.